će predložiti Vladi Republike Hrvatske da se sve one količine plina koje se proizvedu u Hrvatskoj moraju prodavati hrvatskim gospodarskim subjektima po cijeni koja će biti primjerena. Prema tome, naravno, možete to nekome ne sviđati, ali mi na prvo mjesto stavljamo naše građane, naše gospodarstvo, naše institucije, škole, vrtiće, bolnice, prema tome to je smjer u kojem idemo u sljedećeg tjedna. A kako ćete to provesti? Kažem vam, preko kriznog tima. Krizni tim će predložiti Vladi Republike Hrvatske da takvu odluku donese na sljedećoj sjednici. Odluka kroz izmjenu zakona, neku uredbu, što? Krizni tim može aktiviranje članka zakona. To je krizni tim za sigurnost opskrbe plinom, s obzirom na ogromne poremećaje na tržištu plina, ali budimo realni, s obzirom na ovu tešku situaciju krize energetske, to je nešto što krizni tim može napraviti i tako ćemo to raditi. Hoće li se tu vlada u stvari pozvati na zakon o energiji koji omogućava u izvanrednim mjerama zabranu izvoza? Rekao sam kako je ovo, da tako kažem, tehnika. Krizni tim predlaže vladi, vlada će doniti odluku. Znači, krizni tim će predložiti koji model, da li je to zakon, da li je to ovo što govori... Ne postoji u zakonu po članku 26. mogućnost da se zabrani privremeno izvoz bilo kojeg energenta. Mi ćemo predložiti da se hrvatski plin prodaje hrvatskim poduzećima i hrvatskim građanima i to je ono što će se dogoditi sljedeći tjedan.